Dakle, jedna od mojih omiljenih scena na snimanju Bitange i princeze, kada ležim u krevetu prekrivenom satenskom posteljinom s Milom Elegović. Moje ime je Davor Meštrović i ovo su moja 24 odgovora na 24 pitanja. Pa toliko dugo u kontinuitetu ne, ali sigurno kad bih rekao i kolega Mirko Fodor je ovdje od 1992. pa je onda neko vrijeme radio na nekim drugim projektima, ali zapravo u kontinuitetu od početka do sada samo trenutačno, nažalost, ja. Predivno je raditi s Doris. Doris je vrlo profesionalna, jako dobro surađujemo i imamo taj jedan način rada da zapravo u emisiji i privatno sve dijelimo. Od pršuta i sira koji dobijemo kao darove do voditeljskih poslova i najava. Pa kao kad biste pitali roditelja za djecu, zapravo sve emisije, sve voditeljice koje su prošle kroz Dobro jutro Hrvatska, svaka od njih imala je neke karakteristike koje kad bismo spojili u jednu idealnu voditeljicu, dobili bismo onda jednu voditeljicu. Svake od njih se sjećam s radošću, jednako tako one s kojima sada trenutačno radim, razmišljam o njima s radošću. U 5 sati i 10 minuta ako vodim emisiju, u 5 sati i 40 minuta ako uređujem emisiju. Koji puta ako se obrijem noć prije, onda počinje u 5 sati i 20 minuta. Svaka minuta je važna. Pa uvijek je bila neka ta zlatna granica da ne bi trebalo leći iza 23 sata ako se rano ujutro dižem, ali nekako se to sada istopilo. Ali bilo bi idealno leći do 11. Voditeljska priprema za emisiju počinje dan ranije, imamo kolegi u 11 sati, kada doznajemo točno koje će se teme obrađivati u idući dan u emisiji. Nakon toga se radi, mi to zovemo televizijska plahtica, koja je gotova negdje oko 3-4 sata popodne i u njoj je sve. Najave, pitanja za goste, najave reportaža, minutaža i onda se po tome čovjek priprema. Znači, recimo, priprema za dan ranije bude gotova negdje oko 18 sati. Pa nisu sad to baš neki gafovi zbog kojih bi trebalo biti posebno depresivan. Pa ne znam, to je uvijek ona situacija kada možda krivo izgovorite ime čovjeka. Znao se dogodi da smo čekali čovjeka koji se zove Petar, a u emisiji je sjeo Pavao. I tek u trenutku kad sam rekao Petre, dobro nam došlo, on je rekao, ali ne, ja sam Pavao. Možda su te situacije, ali nama se izmjenjuje jako puno gostiju, koji puta gosti i dan ranije otkažu, pa onda pošalju neku svoju zamjenu, u brzini to ne stignemo primijetiti i eto, možda to. Pa to je onda osmijeh i isprika. Ali zaista je to najteže, jer u tom trenutku se osjetiš neugodno, lice to ne može sakriti i onako ispadneš malo blenasto na ekranu. A mislim da sam sad napravio tu nekakvu, da sam konačno to osvijestio, znači jednostavno se nasmiješiti i priznati, evo, pogriješili smo, idemo dalje. U to vrijeme zaista nije bilo specijaliziranog novinarskog studija i jako puno kolega moje generacije upravo je završilo neke druge fakultete. Evo, ne znam, Mirko Fodor, moja omiljena televizijska osoba, završio je primjerice geografiju. A onda negdje, još negdje u srednjoj školi sam se počeo baviti novinarstvom i radio sam na Radiju 101. I onda je to zapravo bio, onda to nekako jedna stvar vuče za drugu. Onda je kolega koji je radio na 101, trebao nekoga ko će mu voditi u jednom televizijskom projektu za OTV, pa je onda kolega s OTV-a trebao nekoga za Z3 i tako se to okrenulo. Fakultet sam završio, diplomirao kao što je ovdje rečeno, ali je ostao televizijski posao. Pa to su bili počeci, to je bila beskrajna sloboda, to je bio odlazak prvo kad smo bili na Savi, znači u taj studio, onda u centar grada. To je bilo jedno opušteno radijsko vođenje u kojem sam naučio puno toga i koje se onda samo prelilo kao najljepša rijeka u drugu veliku najljepšu rijeku, a to je bila Hrvatska televizija gdje sam ostao i danas.
Pa postao je možda malo dinamičnije. Trenutačno možeš provjeriti stvar koja se događa. Od trenutka kad se stvar dogodi pa do trenutka dok se to ne kaže na televiziji ili na radiju može proći manje od milisekunde. Koji puta vijest zapravo se dogodi tijekom nekog našeg javljanja. Mi imamo tu mogućnost što zahvaljujući društvenim mrežama, što zahvaljujući različitim ovim video aplikacijama na mobitelima, da onog trenutka kad se nešto događa da to vidimo u ekranu. Znači možda dinamika. I s druge strane novinarstvo je postalo je možda malo nepristojnije jer čitatelji vole kada mi ispadnemo malo smiješni, čitatelji vole kad mi ispadnemo mali bedaci, pa onda možda tu možda novinarstvo postalo onako malo žešćim ubodom, recimo, na što se jednostavno treba naviknuti. Dakle, jedna od mojih omiljenih scena na snimanju Bitange i princeze kada ležim u krevetu prekrivenom satenskom posteljinom s Milom Elegović. Ja držim paštetu, ona moči prst u moju paštetu. Ali opet je to ta, glumci se mogu nekako u to uživiti i onda poljube se, a zapravo se nisu u stvari poljubili. A meni je tu bilo ono malo neugodno, ili recimo dotaknuti njoj koljeno, ili glumiti da sam ljut ili nervozan. To je, znači, glumački izleti, zgodno, ali ne pretjerano da se rado sjećam toga. Slagali smo se odlično i tko se koga sjeća iz serijala Zvijezde pjevaju? Tko je jedina osoba o kojoj govore nakon 10 godina? Živimo svoj život, sretni smo. Svaka normalna obitelj ima svojih veselih strana, ima svojih svađa, ima svojih problema koji se rješavaju i iz kojih izlazimo jači. Nije to sad možda neka, ne bih htio da se mene tu sad, da ljudi misle da sam ja vjerski fanatik. Ali još od osnovne škole ja sam s djecom, znači sa suprugom i djecom, mi smo nedjeljom išli na misu. I taj običaj smo zadržali do danas. I još djeca, jedan ima 23 godine, kćer ima 23 godine, sin ima 20, još nisu pružili otpor tome. Nego i oni vide to naše nedjeljno druženje kao mjesto gdje smo mi zajedno. Znači, možete spojiti nekakve stvari u životu i mi se te nedjelje, prije nego što ćemo otići na misu, tako dobro svi posvadimo, jer svi oni problemi od tjedna, sve ono što si možda nismo stigli reći tijekom tjedna, iziđe na površinu u nedjelju. Onda iziđemo rano ujutro od kuće, isposvadimo se, pomirimo se, u nedjelju ručamo i tako smo spremni za novi tjedan. Pa, znači, imao sam stvarno sreću da sam to primijetio na vrijeme. To je bila jedna kvržica u nosu. To je nezgodno jer morate, kad izvadite tu kvržicu, onda moram vam pokriti sluznicu. Onda imam jedan veliki ožiljak jer su mi kožu uzeli sa ruke i svaki put me neko pita kakav ti je to ožiljak na ruci. Nije to nešto na što sam mogao utjecati, ali možda neugodno što mi je sad na tom mjestu koža u nosu hrapavija i onda zapravo nikad neću znati jel se vratilo ili je zapravo sve u redu. Tako da moram ići redovito na kontrole da to ne bi ponovno naraslo i da se ne bi okrenulo na nešto gore. Putovali smo i samo supruga i ja, a putovali smo s djecom. A sva ona mjesta, mislim, ono, kad veliš Sjedinjene Američke Države, onda nekako ti uvijek kao ili New York ili Washington ili ti veliki gradovi, ali zapravo to su te situacije kad u malim mjestima otkriješ nešto, otkriješ nekakve ljude, nekakve situacije, nekakve anegdote za koje uopće ne možeš vjerovati da se dogode. Stanemo u bespuću Amerike na nekom dijelu autoceste između Dallasa i Denvera i naručili smo si hamburger u brzoj hrani, jedemo i razgovaramo i prilazi čovjek i pita me na engleskom, veli, jel vi možda razgovorite na hrvatskom, ne? I sad misliš si šta se dogodilo. I onda on veli, ja sam Amerikanac, marinac, za vrijeme rata ja sam nosio humanitarnu pomoć, tu sam upoznao vašu zemlju i čujem da govorite jezik kao što su ga govorili te 95. kad sam bio u Americi. Evo, recimo, to mi je ostalo u sjećanju.
pa elementi toga se uvijek nađu u emisiji Dobro jutro Hrvatska, ali mislim da to nije trenutačno projekt kojim bih se mogao baviti, jer to bi čovjek morao imati video materijale, mi smo opalili jako puno fotografija, možda ako bude neka forma s fotografijama, ja to sve marljivo čuvam i možda jednog dana. Pa svakako mjesto gdje su još roditelji i dede baka moje supruge, znači u Selinama pored Starigrada Paklenice, izgradili jednu malu kućicu i lijepo imati ljetnu bazu, jer tako ljeti ne možeš onda potrošiti previše novaca, pa to možeš onda čuvati za zimu. Znači Seline, Starigrad Paklenica, što planinarenje po Paklenici, što pršut smokve i lozovača, što more i kupanje na Selinskoj plaži. Posljednja predstava je bila Labuđe jezero, a prije nje Madama Butterfly. Stvarno smo, sad kako su djeca velika, kako možemo odlaziti i ono na sve. Onda su ovo bile, recimo, mene zaista često zovu na premijere, ali i vrlo jako volim pogledati predstave nekoliko puta. I, znači, imam ono mantru da jednom godišnje pogledam Erusonoga svijeta, Nikolu Šubića Zrinskog, a zadnja je baš bila ovo Madama Butterfly. Sam htio Valentinu Fijačko Kovic, našu opernu pjevačicu, vidjeti kao Madame Butterfly. Htio sam vidjeti kako će se ubiti na kraju. Pa bilo je prelijepo. Mislim, opera trenutačno u Zagrebu je zaista svjetskoga glasa. Mislim, opera je sada toliko dobra da su hrvatski pjevači iskočili u prvi plan. Znači, u tom jednom, u ljepoti scenografije, u ljepoti režije, u savršenstvu dirigentskog umijeća, sad su ti naši pjevači koji su oduvijek bili vrhunski dobili još jedan novi poriv. To su sad takve glaščine, to su sad takve interpretacije. Mene opera uvijek, uvijek me to fasciniralo kako neko može pjevati, glumiti istovremeno. I sad je, mislim, opera trenutačno stvarno u Zagrebu prva klasa. Pa kvizove, recimo, ne gledam. Zadnji kviz, ako me pitate za vođenje, zadnji put sam vodio još dok sam radio na 100 jedinici, ali ovdje sada ja sam više okrenut ili kazalištu kada izlazim van, ili svojoj emisiji Dobro jutro Hrvatska, ili možda nekim filmovima koje prikazujemo na trećem programu. Imamo odličan izbor filmova i onda se volim vratiti u to vrijeme. A kvizovi, možda jednog dana kad mi bude trebalo novaca, onda ću se aktivirati. Ne bih tu sad ništa, zapravo se najljepše se mogu opustiti bez emisije. Znači, najljepše se mogu opustiti kad nema televizije i kad nema radija. Iz doma, koliko god čovjek i kupuje CD-ove i slušao bi nekakvu glazbu, zapravo je najljepše kad u tišini možeš sjest na pola sata i biti sam sa sobom. E, to možemo reći ovako, najbolja emisija sam ja samome sebi. Ja uvijek nešto tako bubnem, onda se oko toga proširi priča. Znači, to se recimo mijenja. Imam ja situaciju, znači, odlazim na rekreaciju, pa onda radim nekakve vježbe, za vrat, imam nekakvih problema s kažnicom i to. Ali posljednja stvar, znači eksplozivna, koja je unijela dosta nemira u našu obitelj, je kupnja šivačeg stroja. Dakle, snižen šivači stroj uz odličnu cijenu na nekoliko rata kreditnom karticom i počeo sam raditi sitne prepravke na garderobi. Ali vrlo, vrlo sitne, jer je to stvar za koju biste trebali završiti neki tečaj, ali naučio sam štepati, naučio sam neke osnovne stvari. I moram se pohvaliti, sin je došao s jednom majicom, sin je sad u fazi da voli da su mu majice ovdje pripijene, tata, jel bismo mogli to suziti. I to sam napravio. Jer su to zapravo dva jednostavna štepa mašinom, a i to sve ima svoju pozadinu, ili u vrijeme kad sam ja bio mali, niste mogli naći nekoga ko bi vam skratio traperice jednostavno. Nego ste uvijek morali moliti mamu. Mama je rekla, to ti je preusko, i onda bi ih skratila ili suzila na nešto što nisam bio zadovoljan, a krojača i tih krojačkih servisa nije bilo kao danas. I mislim da bi tu psihoanaliza i psihijatrija rekla da se mali Meštrović probudio sada i u tom šivačem stroju zapravo riješio dio svojih mladenačkih trauma. Pa ako je to kriza srednjih godina, onda moja supruga može biti presretna. Ja bih svakome poželio takvu krizu srednjih godina. Dragi gledatelji popularnog portala 24 sata, dragi čitatelji portala 24 sata i tiskanog izdanja 24 sata,
Hvala lijepa što ste bili u današnjem izdanju 24 pitanja za Davora Meštrovića. Pratite nas redovito i budite naši vjerni gledatelji. Doviđenja.